poznati egzorcist upozorio. Postoje ljudi koji baš za sve optužuju Sotonu, pa i za osobni grijeh. Da, on je izvor grijeha. Želite uništiti, navodite na grijeh. Ali čovjek je slobodno biće sa slobodnom voljom i punom odgovornosti i slobodom izbora, što mnogi zaboravljaju. Radije će reći, zli me napada, od Bože oprosti mi, griješio sam. Poznati egzorcist Ivane Sefi upozorio je, što je gore, osobni grijeh ili Sotona? Grijeh je mnogo gori. Svećenik sa iskustvom od 40 godina u službi egzorciste kaže da je grijeh gori od Sotone. Jer grijeh uništava ono Bože u nama. Božanski život počinje krštenjem. Tada se Bog opečatio kao hramove Duha Svetoga. A osobni grijeh je uskvrnuće toga hrama. I to je daleko gore od samog napada zloga. Nema ništa gore od grijeha. Zato što grijeh odbacuje Božju ljubav, ništa od dušu. Zli u paklu jer odbacio Boga kroz neposlušnost. A patnja u paklu je vječni otpor Božoj ljubavi. Mi imamo mogućnost da volimo kao Krist. Ali tu milost odbacujemo kad izabiremo grijeh. Zato stanje nije potreban egzorcist, samo ispovjedaonica. Grijeh je najgora stvar na svijetu, čini vas robovima. Stoga odite u ispovjedaonice, otvorite se, slomite, izliječite, obnovite u crkvi. Jer božanska ljubav je beskrajna. Ona vas uvijek čeka, za razliku od Sotone, komu je čak i mržnja ograničena. Upozorio je egzorcist za NS registar.